vizualizácija ti pomaže kod tegoba sa srcem i kod duševnih i emocionalnih patnji. Zauzmi si jedno ugodno mjesto. Sjedi ili lezi. I zatvori blago tvoje oči. Udahni i izdahni 3 puta duboko. Sa tvojim unutarnjim okom ti vidiš kako te okružuju bijeli anđeli. I sad jedan od njih prilazi k tebi i pruža prema tebi zlatni kalež u kojem vidiš da se nalazi ružičasto zlatna tekućina. Ta tekućina te posjeća na zalazeće sunce. Na tvojim grudima se nalaze jedna vratašca koja vode k tvom srcu. Ti otvaraš ta vrata i vadiš svoje srce i stavljaš ga u taj zlatni kalež. Ti promatraš kako anđeli čiste tvoje srce . Ti vidiš neke predmete koje vade, možda neki papiri, nešto napisano, neke tamne mrlje nestaju u toj tekućini. Promatraj i vidi što sve vade iz tvog srca. Od čega ga čiste? I sad potpuno čisto i blještavo, sjajno, vadi ga taj anđel iz tog kaleža i daje ti ga u ruke. Ti primaš sa velikom zahvalnošću svoje srce nazad, ali sada očišćeno, blještavo, puno sjaja, i stavljaš ga nazad u svoj grudni koš. Ti zatvaraš vratašca grudnog koša . Udišeš i izdišeš svjesno par puta
otvaraš svoje oči i sad osjećaš taj divan osjećaj lagodnosti, zahvalnosti i božanske ljubavi kojom je tvoje srce ispunjeno.